Vjerovatno ste primijetili u Evanđelju ovu rečenicu kad kaže za Ivana Krstitelja koliko je velik. A kad opet gledamo povijesti, biblijske ličnosti i proroke, svaki od velikih ljudi biblijski imao je, ajmo reći, čudan način života od samog začeća pa do njegovog djelovanja. Ali kada Bog nešto hoće, onda on nekoga bira da bi po njemu nešto napravio. I ovo što ga danas kaže koliko je Ivan bio toliko velik, nije samo to što je bio, ajmo reći, tako dobar propovjednik. Nije velik zato što je toliko revnovo da se obrati što više ljudi. Ma je velik zbog jedne druge stvari. A to stvar se zove poniznost. Možda je Bog i nas ovdje neke izabrao da po nama nešto napravi veliko. Ali ne može jer smo često oholi. Jer smo puni sebe. I kad uzmeš kontekst Ivana Krstitelja, njegovo, ajmo reći, čudan život, dinamičan, vidiš kako je Bog intervenirao od samog njegovog začeća. Pa ona situacija sa njegovim ocem kad je zanijemio, pa sve do rođenja, pa sve do susreta Elizabete i Marije kada je Ivan već u utrobi prepoznao Isusa. I u ono vrijeme Ivan je bio poznatiji od Isusa. U ono vrijeme Ivan je bio zvijezda. On je imao više učenika od Isusa. Svi su čuli više u tom vremenu, svi su čuli za Ivana i išli su vidjeti ko je on, nego što su znali za Isusa. Međutim, tu je veličina njegova kada on za sebe kaže, kada je silno mnoštvo hrli prema njemu, dolazi u pustinju da ga vidi, a on kaže za sebe, nisam ja onaj za koga me vi držite, ja nisam Mesija. Dolazi neko puno veći, kome ja nisam dostojan odriješiti obuće na nogama. Morate razumjeti malo kontekst, da uloge sluge u onom periodu je bilo da skida obuću vlasniku, ali znate da u onom periodu nisu bili uredni putevi, da su često obuća bila prašnjava, smrdljiva, oznojena i da je to bilo ponižavajući posao. A Ivan Krstitelj, koji je bio u usponu, koji je bio poznatiji od Isusa, ne drži do sebe, nego kaže nisam ja onaj za kojeg me držite. I tu se već nazire ovo zašto kaže zbog čega je Ivan toliko velik. Ivan je bio ponizan. On kaže nisam ja taj za koga me držite. Na drugom mjestu kaže za Isusa on treba da raste, a ja da se umanjujem. Pitam vas, ko od nas u ovome svijetu, kad si u nekom usponu karijere, posla, pogledajte političare, pogledajte vlastodržce, direktore, kad je neko u usponu, koliko je spreman reći, gledaj, ja se mičem da ti uspiješ. Vi svi dobro znate na poslu, ko da živite sa hijenama. Znači, nema šanse ako napreduješ, ako si uspješan, želi ti oči iskopati. U bilo kojem području. I nije slučajno ona uzrečica kad kaže da će ti ljudi oprostiti sve, samo neće uspjeh. A ovdje Ivan Krstitelj, u usponu, zvijezda, on kaže nisam ja taj, evo, ustupam mjesto Isusu. Jako vam je to zanimljivo, da znate kad se slavi blagdan njegov, 24. lipnja, znate svi kad je Ivan Krstitelj. A znate da je tada, kakav dan? Znači, od tog trenutka, od 24. lipnja, dan počinje se skraćivati. Simbolično, Ivanova slava počinje zalaziti, dolazi Isus. Jer do tog dana, 24. lipnja, dan je najduži. Na taj način Gospodin želi pokazati tu Ivanovu poniznost i pokazuje dan. Dok Isus se rađao za Božić 25. prosinca, kada slavimo,
kada je najduža noć, najduža tama, želi pokazati da Isus dolazi u našu tamu. Ali ovdje je zanimljivo, ako počinje u kraći dani, da je Ivan ko jedna zvijezda koja počinje zalaziti. I vidite šta je prvi preduvjet da bi Bog uradio nešto u našim životima. Da ne stavljamo sebe na prvo mjesto. Da znamo staviti Boga na prvo mjesto. Ne isticati sebe, nego dopustiti da Bog u nama raste. Zato je Ivan bio toliko velik. Nije tražio svoju slavu, nego je od tog dana počeo ustupati mjesto Isusu. Međutim, on je jako dobro poznavao Sveto pismo. Poznavao je proroke. Kao i svi Židovi onoga vremena, iščekivao je tog Mesiju kad će doći. Znači, Krist je na grčkom prijevod za Mesiju. I on ga isto iščekivao. I vi znate da je on javno pokazao i rekao tko je Isus. I znate da zbog toga na kraju je poslije završio gdje? U zatvoru. Međutim, dok je bio u zatvoru, često je čuo što Isus radi. Ustupio je njemu mjesto, maknio se, dolazi na vidjelo Isus, dolazi njegovo djelovanje. Sada se ljudi počinju okupljati oko Isusa, ne više oko Ivana u pustinji. Međutim, što se dogodilo? Ivan je postao u zatvoru malo zbunjen. Zašto? Sam je osobno pokazao na Isusa da je on Mesija. Međutim, zbunilo ga Isusovo djelovanje. Zato što je on, dok je propovijedao gorljivo, navješćivao je pročišćenje naroda, da će pročistiti ohole, grešnike i sve ostalo. Međutim, on u zatvoru sluša kako Isus se druži s grešnicima, liječi bolesne, sve od onoga kontra što on rekao. I Ivan počinje zapadati u jednu malu, ajmo reći, sumnju, da li je dobro prokazao, da li je to stvarno Mesija. Jer po onom kako je on očekivao da će taj Mesija biti, sve se drugačije odvija. Koliko sunca moja mi put imamo sliku Boga takvu? Jedno zamišljamo, jedno očekujemo, a događa se drugačije. I onda nam je teško prihvatiti i padamo u sumnju prema Bogu. Dakle, ovdje dolazi do izražaja jedna kriva slika Boga. Zašto? Pa zato što je Ivan vjerovao, doći će Mesija, sve će to počistiti i riješiti. Međutim, kod proroka Izaije kaže u 35. poglavlju 4. redak, on sam hita da vas spasi. Ivana je zbunilo to, on očekuje Mesiju. Međutim, Bog ne šalje samo nekog čovjeka, Bog ne šalje samo nekog proroka, Bog ne šalje kralja, nego on sam dolazi, on sam hita da vas spasi. I kada su Ivanovi učenici došli kod Isusa, Ivan postavlja pitanje, jesi li ti taj? Kako mu je Isus odgovorio? Isus mu je odgovorio, vidiš da slijepi vide, hromi hodaju i nabraja mu čudesa. Drugim jezikom, Isus mu nije direktno odgovorio, ja nisam samo Mesija, ja nisam samo prorok, ja sam Bog, onaj koji je osobno došao. I to je bilo zanimljivo, zašto? Zašto Isus nije tako direktno odgovorio ovome Ivanu, ja sam Bog? To nama često druge religije govore, kako vi možete tvrditi za Isusa da je Bog, on je samo prorok. Međutim, ako čitate pomno Sveto pismo, kao i u ovom dijelu, Isus stalno ukazuje na sebe da je on je Mesija, ali i Bog. Da Bog sam osobno dolazi, da ne šalje izaslanstvo. I Isus mu odgovara tako da prati čudesa i sve ostalo. Zašto? Zato što je Ivan poznavao pisma. Zato što su proroci sve govorili o tome da će se to sve dogoditi. I sad kad se događa, Isus je znao da će Ivan to shvatiti. Da je on Bog, da on nije samo obični čovjek. I da ne sumnja, da je dobro prokazao, da je dobro rekao i da je dobro navijestio.
Svi mi možemo doći u trenutke sumnje i imati krivu sliku Boga. Međutim, sam Isus govori: slijepi gledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromasima se navješćuje evanđelje. I danas mi imamo znakove Božjeg djelovanja. I danas mnogi imaju krivu sliku Boga i ne vjeruju jer žele konkretno nešto vidjeti. Evo i večeras ćemo imati jedno svjedočanstvo ovdje, divno intervencije Božje. Toliki ljudi imaju iskustvo Boga. To što ti imaš takvu sliku Boga, Boga mrtvoga ili nekog Mesije koji nas treba osloboditi samo od neprijatelja koji će voditi ratove ili ovakvu sliku ili onakvu, to se ti trebaš preispitati, svoje sumnje i svoju sliku. Vidiš li ti u ovome svijetu, vidiš li ti u svojoj obitelji, vidiš li ti u svom životu intervenciju Božju koja ti potvrđuje sliku Boga kako navješta evanđelje? Stotine su onih koji imaju krivu sliku Boga. I onda dolaze, umjesto mira, dolaze do nemira, jer se ne podudara njihova slika Boga sa djelovanjem Božjim. Jedno se događa, a ti drugo očekuješ. I to je zbunilo Ivana. Međutim, Ivan, pošto je poznavao Sveto pismo, brzo je shvatio da je Isus i Mesija, istovremeno i Bog. Zato to isto pitanje nije mučilo u tom periodu samo Ivana. Slika Boga. Koga je u tom periodu još to mučilo? Ko nije znao prepoznati pravu sliku Boga? Farizeji. Farizeji su isto poznavali dobro Sveto pismo. Farizeji su isto dolazili slušati čak Ivana. Ali njih je mučilo. Oni su Isusa poslali u smrt, njekali su uskrsnuće Isusovo. Nisu mogli prihvatiti takvog Boga. Nisu mogli prihvatiti takvu sliku Boga. I šta se događa? Koja je razlika između Farizeja i Ivana po pitanju slike Boga? Koju razliku uočavamo? Znači, Ivan, ima sumnju. On šalje svoje učenike Isusu da postavi pitanje: jesi li ti taj? Znači, on želi otkloniti svaku sumnju. Želi otkloniti sve ono što mu donosi nemir i da se uvjeri jesi li ti taj. Za razliku od Farizeja, oni ne dolaze Bogu. Oni ne postavljaju pitanje. I u čemu je sad tu problem? Problem je i razlika. Ako Ivan postavlja Isusu pitanje jesi li ti taj, potvrdi, reci, odgovori, objasni. Znači, Ivan se da podučiti. Ivan dopušta da mu Bog promijeni, da mu Isus promijeni sliku koju on ima o Bogu, o Mesiji. Farizeji ostaju tvrdoglavo u svojoj slici Boga. Iako su ga i razapeli, niječu i uskrsnuće, ali i dalje ne mijenjaju sliku Boga. Oni imaju neku sliku svoga Boga kojeg i dalje očekuju. Tu vam je ključ svega razumijevanja. Dopusti da ti Gospodin promijeni sliku Boga. Ja to vidim u pastoralu nekim ljudima, to kad dotakneš sliku njegovog Boga koja nije možda u okvirima evanđelja, to je strašno, ne diraj. Neće poslušati, ne daju se podučiti. Na kraju, pitam te što radiš kad imaš krive slike o Bogu? Koga pitaš da ti objasni? Čakulaš na kavi ili dolaziš Isusu, daj, objasni mi ko si ti, koja je tvoja prava slika? Drugo, puno je onih unutar crkve u vjeri koji su, Bogu hvala, zahvaćeni milošću Božjom, negdje na početku svog života u nekom trenutku doživjeli jednu sliku Boga. I tu se zabetoniraju. To je to. Međutim, sunca moja, kad pričamo o slici Boga, ne mislim da vizualno trebamo imati neku sliku osjećaja prema Bogu i tu ćemo sad ostati. Doživio sam neko obraćenje, prosvjetljenje,
vidio neku sliku, imao jaku emociju i hoću da to ostane tako. Znači, što je bitno? Propitkivat, jer ti trebaš rast. Znači, obraćenje se događa konstantno svaki dan i slika Boga se otkriva sve više i više kada se obraćaš Bogu, a ne da sumnjaš. Koji je bio grijeh prvi ljudi? Sumnjali su u Boga, ali su vjerovali zmiji. Da su otišli razgovarati s Bogom, Bog bi im sve objasnio. Nego su slušali zmiju, da je slika Boga tako kakvog su oni mislili, da je on onaj koji, njima konkurencija. Mi kad nas muči nešto o Bogu, kome idemo? Kakva je tvoja slika i moja o Bogu? Kako uopće pokušavamo razbiti mit te slike? Razgovaramo s drugima, tražimo odgovor ili smo zadovoljni tom slikom? Jer ako vidiš da ne napreduješ, ako vidiš da nemaš poniznosti ko Ivan, onda ti je očigledno možda malo i kriva slika. Evo, to je razlika od farizeja i ovih. Ivan, propitkuje. Koliko se mi bojimo nekada ući i u rasprave, čitati Sveto pismo, otići na duhovnu obnovu, da nam se ne bi razbila slika našeg Boga kojeg smo mi izgradili. Ali slika Boga se ne motri po tome kako ga ti zamišljaš, nego i po skupini kojoj pripadaš, i crkvi, i tvojoj molitvi, i tvom ponašanju. Sve je to odraz one slike koju ti imaš o Bogu. Koliko vas, mladi ljudi, nažalost, ranjeni u obiteljima, ranjeni u djetinjstvu, nosite različite rane upravo nanešene od svojih očeva zemaljskih. Kroz psihologiju i duhovnost se vidi da mnogi od vas projecirate sliku svog oca na Boga. Koliko je to teško nekada objasniti mladim ljudima, jer ako ti nisi imao oca koji te ljubi, koji te voli, koji te ohrabruje, koji ti je pokazao nježnost i ljubav, kako takvoj osobi objasniti da je Bog ljubav? On Boga ne može doživjeti kao ljubav. Ili majku koja te odbacuje, koja te htjela pobaciti i reći, gledaj, Bog se brine o tebi. Kako što nekoj mladoj osobi objasniti? A to su krive slike Boga. Jer smo napravili projeciranje nekih naših osobnih rana na Boga. Zato ja vama govorim, i takvi se nekada ljudi jako plaše propitkivati, jer se boje da se razbije njihova slika o Bogu. Zato mi ne možemo stati na tome. Kakvu god sliku Boga da imaš, propitkujte. Jer ne boj se, neš izgubiti vjeru. Možeš se samo približiti Bogu i možeš samo još bolje spoznati Boga. Kaže, tko tvrdi da je Boga upoznao, on je Boga izdao. Boga se ne može upoznati. Ne možeš ostati na toj jednoj slici i reći ja Boga znam. Ako to tvrdiš da Boga poznaješ, onda si ga možda već i izdao. Zato, braćo i sestre, svaki dan mi otkrivamo kroz evanđelje, kroz život, sliku Boga, ona se mijenja, upotpunjujemo je. Ne da ćeš ti nešto izgubiti. Ali najgore kad smo ko farizeji. Ivan je sumnjao, poslao učenike i pitao, a mi nekada samo šutimo i nećemo ništa pitati kao da nam je sve jasno, a ništa nam nije jasno o toj slici Boga. Kao da nam je nekad se žao odreći te krive slike Boga. Nekada, evo, možemo gledati neke različite biblijske likove kako možemo imati prenešene krive slike Boga. Mi ovdje smo svi različite kulture, različitih regija, različitih gradova. Slika o Bogu nije ista kod jednog Bosanca, kod jednog Hercegovca, kod jednog Dalmatinca, a da ne pričam da idemo po državama i ostalome. Ja to otvoreno kažem. Jer sve ovisi kako smo mi osobno doživjeli i kako nam je prenešena ta slika. Jesmo li mi odgajani tradicionalno, jesmo li mi odgajani u strahu? Vi bi se iznenadili koliko ljudi prakticira vjeru zbog straha. Zbog straha. Zbog straha da će ih Bog kazniti, zbog straha da će im se dogoditi nešto loše, zbog straha zbog ovog, ne iz ljubavi.
To nije odnos s Bogom ako ti njemu služiš iz straha. Jer je tebi neko projicirao sliku Boga, onoga koji će tebe kazniti. Pola ljudi se ispovijeda ne zato što se kaje da je povrijedio Boga, nego se boji da će ga Bog kazniti. Zato dolaze neki svaki drugi dan, svako tjedan dana, jer se boje mali grijeh naprave, trči odmah u ispovedoncu da ne bi Bog kaznio. To su sve krive slike Boga. To je sve krivo prakticiranje vjere i sakramenata. Jer ako nešto radiš iz straha, to nije onda ispravna slika Boga. Dolaziš valjda iz ljubavi, valjda ideš na ispovijed jer se kaješ i želiš se pomiriti iz ljubavi, a ne iz straha. I onda puno puta tu vidimo, ali to se događalo i kroz povijest i evo, svi znamo onu sliku kad je Abraham žrtvovao svog sina. Otkud to da on žrtvuje sina? Bogu, jer on je mislio, da se razumijemo, kaže Boga kuša, ne kuša ga Bog. Kad je Abraham htio žrtvovati svog sina jedinca, otkud to? Zato što je on rođen u Sumeru, odakle je on potekao. Abraham je potekao iz Sumeru je rođen i potekao iz Sumera, a tamo su svi u to vrijeme štovali različite bogove. I svi su prinosili tim bogovima ljudske žrtve. I pogotovo ljudske žrtve najdraže. Zato Abraham žrtvuje svoga sina, jer kad mu se Bog javio, on je automatski imao sliku tog Boga. Ok, to je Bog kojem moram odmah zadovoljštinu dati žrtvu iz sina. I kad je digao sjekiru, šta je već bilo, Bog mu se javlja, ne, ja nisam Bog koji od tebe tražio tu žrtvu. Ja dajem svog sina da umre za tebe, a ne da tvoj sin umire za mene. Ja tebe volim. Razumijete? Ali jednostavno iz kulture, kako su svi žrtvovali tada svoju djecu ili najdraže osobe, prinosile se ljudske žrtve bogovima, on je automatski imao sliku u svojoj glavi takvog Boga kojeg se može zadovoljiti i udovoljiti samo žrtvom svoga sina. A to Bog nije tražio od njega. Nego mu Bog tada pokazuje drugu sliku sebe, da je on ljubav, da on žrtvuje svoga sina. I vidite koliko nam za takve stvari nekada treba vremena da ispravimo krive slike koje nosimo u sebi o Bogu. Pojednostavljeno. Znači u poniznosti, kad se maknemo od sebe, od svih svojih predodžbi, pustimo Bogu da se pokaže. Pusti Bogu da ti se objavi svaki dan onakav kakav jesi. Makni se od onoga što si naučio, što znaš napamet, što ti se urezalo, ne znam, negdje. Nego dopusti da se Bog svaki dan očituje nama na jedan svoj drugačiji način. Koliko ljudi vjernika doživljava Boga kao šaljivog? Pa ja znam nekad kad sam na početku ovdje počinio pa ispričam vic, pa to neki ljudi ne smiju da se nasmiju u crkvi. I sad kad držim duhovne obnove. Zašto? Jer su Grči, jer oni misle ne, to je sad sveti prostor, ne do Boga će uvrijediti ako se vi nasmijete. A neće uvrijediti što ste došli nadrndani, ljuti, opterećeni, posvađani, vakvi, nakvi. To je u redu, a to se ne vidi. To ćemo pokriti večeras ovdje koji je kakav došao, obiteljski problemi, osobni problemi, grijesi, to je u redu. Ja mislim, moja predodžba Boga i moja slika Boga, da Boga ne može radost i humor uopće uvrijediti. Ali ti imaš ljude koji vidiš da oni pred Bogom su čovječe u ovome stavu. Znači, je li to ispravna slika Boga? Morate jako paziti kad pričate drugima o slici Boga. O svom osobnom iskustvu, ali onome, kažem, propitkivanju, da nam se ne bi desilo koji Abraham mislimo da Bog od nas traži nešto. Evo, sad ćete vidjeti koliko imamo krive slike Boga. Znači, za tjedan dana počinju velike ispovjedi. I onda ćeš tu vidjeti hrpu onih koji će doći, godišnjaka, samo da obave, kaže jer je Božić. Jedan put godišnje, to je u redu, čovjek bi na prvu pohvalio. Ali to je samo ritual, slika prema Bogu koju me neko nauči da se o Božiću trebam pričestiti, a što me već u siječnju nema na misi cijelu godinu, nema veze. Ti se, Bože, odmara od mene, ja od tebe. Pa dobro, imaš ikakvu sliku Boga.
I on njega godinu dana nema. I onda ga pita šta zgriješio, ništa. Super. Evo, to su sve krive slike Boga. To su sve krive slike Boga. I zato Ivan propitkuje i to je najpametnije. Svako od nas mora u sebi propitkivati jel ja ispravno ljubim. Imate onu grupu isto, joj, šta bi mogu reći, ništa, amen.